opet sušti, a malo mora šuštiti malo krči ali ja se nadam da ćete me dobro čuti evo da vidimo malo šta se ovdje može uraditi možda da malo smanjim taj mikrofon da li je možda sada veza bolja da li se sada malo bolje čuje bolje je znači mikrofon je prejak pa, pa smo sada evo Evo, da znamo u budućem. Evo, pošto je 20 sati započelo, nitko od nas, od nas nema vremena za bacanje. Svi smo tu koji smo planirali. Ako nam se netko pridruži u narednim minutima, satima, tjednima, uvijek će dobro doći. Naravno, ovaj webinar neće toliko dugo trajati. Ja vjerujem za nekih 45 minuta da ću vam predstaviti sve ono što sam planirao. Za uvod trebamo reći nešto o Skyway kompaniji. Obično kada se predstavlja neka kompanija trebamo nešto reći o osnivaču. To je gospodin Anatoli Eduardović Junicki. Inače to je osoba koja je o Skyway projektu razmišljala prije gotovo 40 godina. Prije 39 godina već je on u glavi imao nekakve projekte, razmišljanja, čito život se bavi tehnologijom, graditeljstvom, tako da je do 2014. godine jako mnogo toga planirao, stavio na papir i onda od 2014. godine je projekat krenio, startao u narednih 15 faza o kojemu ćemo malo kasnije više i govoriti. Ovdje na ovoj ilustraciji možete vidjeti da je u 2015. već krenula konstrukcija. U 2016. smo već imali predstavljanje na velikom inotrans svjetskom sajmu u Berlinu. Ja sam osobno bio tamo prisutan, a u 2017. Mi smo sada u zadnjim fazama, trenutno je ovo osma faza, nalazimo se da će se projekti i početi ostvarivati. Kakvi su to projekti i kakav je ovaj plan? Gospodin Junicki, vjerujem da smo ovu prezentaciju već više puta i govorili, ali oni koji su prvi puta ovdje, evo nešto, o njemu samo da je vlasnik više od 140 patenata, diplomiran inženjer prometa i prijevoza, inovator, projektant visokogradnje. Jednostavno, on je prvi čovjek Skyway holdinga, odnosno grupacija. Naravno, ne radi sam. Ovaj projekat nalazi se više inženjera, Oko 190 ljudi je zaposleno u Minsku, a toga je 120 visoko kvalificiranih stručnjaka inženjera projektanata koji radi na tome. Mi smo svi pozvani 10. ili 15. lipnja, odnosno 6. mjeseca u Minsk da upoznamo neke ljude, gospodina Juninskog osobno. I da vidimo dokle je došao projekt. Tako evo predbilježba ako nemate šta raditi, taman završi školska godina negdje oko 15. će vjerojatno znači biti taj dan u Minsku gdje ćemo moći u Bjelorusiji vidjeti. On se osobno zalagao da ljudi koji dolaze posjetiti ekoteknopark gdje će biti sve to i predstavljeno. 5 dana mogu bez viza posjetiti Bjelorusiju. Jedini uvjet doći avionom na aerodromu i tamo će svako dobiti 5 dana slobodno. Znači imaju jako dobre veze i sa vladom Bjelorusije koja im je i darovala 75 kvadrata, 75 km kvadratnih koji je predviđeno za gradnju znači tog parka. Što je skyway i zašto je potreban on državama, zemljama, investitorima? To je jedan projekt, oni kažu, hur željeznica, znači jedna sky ne, ne, željeznica na nebu kad bi to preveli, znači od 3,5 metara u gradu do 15 metara visine izgrađena je pruga gdje se ova vozila kreću. To ima niz prednosti u odnosu na druge, a najveća prednost je ta što se puno brže može doći od točke A do točke B, da li je to 1 km, 10 km ili 10.000 km, znači imamo rješenje za sve puno je jeftinije u odnosu na klasičnu željeznicu, barem za 50%, a na nekim dionicama čak i 70% jeftinije. Za održavanje je također jeftinije. Brzina je danas i važna. Ljudi se danas voze avionima da stignu brže, međutim, evo ja sam imao prilike da sam se vozio ne znam, 2000 km, 23 sata, a to bi se recimo u 4-5 sati moglo riješiti sa Skyway-om. I sasvim sam siguran da će to i biti. Imamo brzine sada već koje se testiraju u San Petersburgu, u Rusiji, do 500 km, a uskoro će kreći projekat do 800 km na sat. Potpuno neovisano vremenu možemo koristiti čitave godine e, za ekstremne uvjete, velike hladnoće, sibirske zime, pustinje, znači e, svugdje je moguće e, da e, se vrši prijevoz. Zatim imamo tu još mnogo prednosti, obnovljivi izvor energije i tako dalje. Nećemo toliko ulaziti u detalje. Ako netko želi dobiti više informacija, neka zatraži od osobe koje su vas pozvale večeras ovdje. Tako da ćete dobiti više o tehnologiji. Na samoj web stranici također imamo izuzetno mnogo informacija, dokumenata pod menijem dokumenti gdje možete i ugovore i projekte sve skiniti i pročitati. Uglavnom je na ruskom i na engleskom jeziku. A i sve se više posao širi, tako da se već na 11 jezika prevodi, kao i web stranica, tako i ostala dokumentacija. Kakvi vrsta prijevoza imamo u skyway -u? E, Imamo tri osnovna. Prvi je gradski prijevoz, e, to je Unibike. E, Unibike je e, jedan prijevoz koji je e, vrlo interesantan prvenstveno za gradove, za e, turističke destinacije, tako da e, vidjeli ste prije početka webinara e, prvu vožnju Unibajka u Ekotehnu parku u okolici Minska. To je za jedan do tri osobe. E, zatim imamo Unibus, e, on će biti predstavljen u šestom mjesecu kad budemo u Minsku, on je do 168 osoba, a startno su od 14. I Unibus i Unibike sam osobno vidio, sjedio u njima u Berlinu na sajmu, sajam željeznice i željezničkog prometa. I tu su razdaljine kratke, znači do 200 km i brzina ograničena na 150 km na sat. Najvažnije je u gradovima da ne stvara gužve i jednostavno se stigne. Moram tu dok ne zaboravim reći da je Indija jedna od zemalja koja će prva uvesti Unibike, kasnije i Unibus. Njima je to izuzetno važno i tamo živi preko milijardi ljudi i promet im je jedan od najvećih problema današnjice. Teretni program nije za zanemariti, za prijevoz sitnog materijala, veći komada, specijalnih tereta, ima za jako mnogo namjena. Trenutno ima više od 15 različitih vrsta za prijevoz. Brzina do 120 km, razdaljina do 10.000, znači od Barcelone do Vladivostoka i kapacite 200 milijuna tona godišnje sa jednom jedinom trakom. Neke zemlje će upravo krenuti sa teretnim programom i to se pregovara. I imamo za velike razdaljene, znači između gradova, i Unispeed koje će povezivati gradove, kontinente i brzine 500 km, rekli su kasnije i do 800, kapacite do 500 osoba. Vrlo su udobni, bezopasni i ne ovise o vremenskim uvjetima. Imaju panoranski krov, tako da, krov, tako da će biti lijepo za gledati. Evo, otprilike ovako izgleda gore jedan e, Unibus. E, e, Unib, e, speed je gore, a Unibus je dolje. Ovdje vidite da su njih pet povezana, u svaki stane po 14 osoba. Dakle, oni su kao zamjena za tramvaj. I onda sa strane se mogu vidjeti i ovaj za transport, ali na ovoj slici puno bolje možemo vidjeti. Ovi su baš namijenjeni za jednu paletu, recimo u kutijama, znači vrlo brzo se utovare, istovaruje i puno puno jeftiniji od željezničkog, klasičnog, a da ne spominjemo prijevoz putem kamiona, recimo jedan kamion iz Turske dok ode u Njemačku, dok se vrati, možete izračunati koliko je to tisuća eura troškova, a kad bi se izgradila jedna takva pruga, ja vjerujem da bi se to smanjilo sigurno 70-80% manji troškovi. Ovdje možemo vidjeti jedan unibike za tri osobe, zatim, kao što sam već malo pre spomenuo, Znači za razgledavanje gradova, razgledavanje prirode, kopački red, plitvička jezera i tako nešto slično. Ono što je važno, ta hur željeznica je bitna jer ako se vozilo kreće na tlu, onda je puno veći otpor zraka, a kad se kreće gore u zraku, onda je dovoljno samo 90% otpora zraka je manje. Tako da ušteda je na vučnim, vučnoj sili negdje oko 45%. Stavljeni su malo jači elektromotori, ali puno slabiji, otprilike 10% elektromotora od, od onoga što je stavljeno već može pokretati. Isto tako kratko samo o željeznici, znači o pruzi. Ova ljeva ilustracija je klasična željeznica, a desno možemo vidjeti puno preciznije i bolje. Znači, to je isto jedan od paternata koja je znači, zaštićena u SkyWay-u. Pruga, odnosno tijelo pruge, izgleda ovako. Znači, ima čeličnu glavu, u sredini jedan specijalni beton koji osigurava osim čvrstoće, osigurava i amortiziranje i e, čelične e, sajle koje su povezane i po ovom projektu bi trebalo 100 godina e, biti trajnost, tako barem oni kažu, vjerojatno će se to redovito i održavati. Jedan kotač e, izgleda ovako za gradski prijevoz. Ja sam taj kotač i uslikao u Berlinu, ovo je jedan drugi. Sami kotač je ujedno elektromotor, znači nema e, mjenjača, e, kvačila, zamajaca i ostali stvari što se kvare i što stvara samo tehničke probleme. Inače, zamjena jednog takvog kotača ako bi došlo do kvara je, traje nekoliko minuta. Skoro kao u Formuli 1. E, gospodin Junicki ima nevjerojatno puno ideja koje su evo sada već neke i realizirane. Jedan od velikih projekata će biti e, linearni gradovi koji će povezivati otoke, recimo Ujedinjen Arabske Emirati, konkretno Dubai i još jedan grad su za ovaj projekt zainteresirani, a trenutno onaj tko ima Facebook profil i učlanjen je u našu grupu je mogao vidjeti da je delegacija iz Sva Filipina bila ovdje i također ih zanimaju ovi Skyway projekti. Oni se mogu odlično uklopiti u okoliš i neće predstavljati neko ruglo, nego jednostavno lijep, brz, ekonomičan transport. Kakve su potrebe u svijetu? Pa u Europskoj uniji je plan da se napravi jedan veliki projekat, znači od Londona, Berlina, Moskve do Vladivostoka i dalje čak i za Tokio. Isto tako od Barcelone do Moskve. U Australiji će se graditi brza pruga, Melbourne, Sydney, oko Australije i već se projektiraju i transportni dijelovi, tako i Rusija, teretni program, Australija sam htio reći, teretni program isto kao i Rusija, Bolivija, teretni program, Vjetnam, evo, Dubaji smo već i rekli. Trenutno, pošto sam sada bio u Slovačkoj prošli vikend, moram reći da smo stvarno dobili dobre informacije potvrde uglavnom potvrde da se sve normalno razvija po planu. Rekli smo da smo u osmoj fazi, uskoro će deveta faza. U pregovorima je uključeno 110 projekata. Neke zemlje su već nekoliko puta posjetile Minsk, pogotovo sad kad je otvoren neko tehnopark u 11. mjesecu, a plan je da se 30 projekata započne, a neke i završe u 2017. godini najvjerojatnije će dva projekta startati, odnosno tri, Indija, Australija i u San Petersburgu koji će povezati, to je mislim 12-14 km, glavnu zračnu luku i glavni metro kolodvor. To im je je jako velika potreba, projektna dokumentacija je gotova, tako da će se uskoro početi tamo i graditi. Novosti su još, da će u 2017. firma staviti na raspolaganje povrat investitorima koji to žele, jer je prošlo tri godine, znači oni prvi koji su 2014. investirali u šestom mjesecu, mogu računati ako žele povrat novca uz 3% godišnje kamate. To ako niste čitali ugovoru, piše za svakoga, ako ste danas investirali 1000 dolara, kad izađe 3 godine, ako niste zadovoljni, možete tražiti od firme povrat uz 3% kamate. Vi ste pomogli firmi da starta, a ona vam vraća nazad. Međutim, oni koji ne žele povrat, već u 2018. će se početi isplaćivati prve dobiti od firme. Znači, oni već računaju da će u 2018. firma biti u plusu i početi zarađivati novac. Je, neki od projekata recimo u Kanadi što sam se iznenadio nisam znao do sada. SAD pogotovo u Houstonu, 11 projekata u vrijednosti od 10 milijardi dolara se priprema, Indiju smo spomenuli. Afganistan i Kolumbija, oni su dva najveća proizvođača litija. Znamo da trenutno tehnologija litija je najbolje za sve ove baterije, mobitele, e, laptope, tablete, e, akumulatore i da ne nabrajem sve dalje solarne elektrane. Znači za transport tih litija predstavlja ogroman problem. E, iz e, znači tamo gdje se vadi vantaliti do e, tvornica gdje se prerađuje upravo su zato te zemlje i zainteresirane filipini vidite delegaciju iz iščenije e, iz arapskih zemalja e, dva stola dalje je sjedio e, predstavnik iz arapskih zemalja znači on nekoliko arapskih zemalja predstavlja u slovačkoj kada smo bili tamo i Oba dva dana su bili tamo sa nama, tako da su, čak je dobio i nekoliko minuta, mogu reći, neka svoja iskustva. Danas su u Skyway Capital projektu uključeni investitori iz 146 zemalja i dnevno se u prosjeku upisuje 500 novih investitora. Od tih 500, barem 50 i uplati isti dan kada se registrira i danas već imamo preko 80 tisuća ljudi koji su investirali u Skyway. Njihov cilj je da svih 193 zemalja koliko je ima priznati zemalja u svijetu da budu dijelom u Skywayu. Nadaju se da će to ove godine i postići. Tako da se jako dobro razvija program izuzetno su zadovoljni i sve funkcionira kako su i zamišljali. Ovo je ilustracija EcoTechnoParka na YouTubeu i na službenim stranicama možete i vidjeti već dijelove koji su izgrađeni. Prvo su gradili ovu trasu koja na kojoj će se moći voziti Unibike i Unibus, znači Unibike je već krenio. Unibike ćemo moći osobno vidjeti u šestom mjesecu ako budemo išli u Minsk. Usporedno se gradi i ovaj gornji dio za teretni program. Ja se nadam da ćemo i njega uspjeti vidjeti i Unispeed, znači za velike brzine i u produžetku još deseta kilometara da se može postići i ta brzina. Ono što je interesantno, da sada već postoji tehnologija koja ove stupce koji podupiru te šine sada se stavljaju će se stavljati znači u pravi projekt jer ovo je demonstracijski park ali sve normalno 200 do 400 metara će biti stupci a radi se na 600 do 800 metara dakle gotovo 1 km i sad ćete se iznenaditi Tehnologija omogućuje već danas do 5 km da budu stupci udaljeni. Naravno u sredini će biti malo niže, ali oni imaju znači tehnologiju već i za to. <tak> Tako da imaju lunidski ima jako puno novih projekata i kako bude dobivao dozvolu za izgradnju, tako će ih polako znači, i stavljati. Ne znam da li me čujete, upišite jednu peticu tko me čuje, da vidimo da li možemo ići dalje. Da, dobro. Evo, ovo je isto jedna, ok, hvala vam. Dakle, isto jedna slika je Tehnoparka. Evo, samo kratko, u rigi kada smo bili bilo je rezervirano mjesto sada smo bili u slovačkoj sada je to je jedan novi seminar bio i imamo sada pakete dionica odlično hvala što ste odgovorili kakve pakete dionica imamo i kako to se funkcionira to ću sada u ovoj prezentaciji na neki desetak slajdova pokazati. E, jedan od paketa koji još stoji, to je taj Innotrans paket, gdje za 1000 dolara u startu dobijete 150.000 dionica. Odmah moram reći da svaka dionica koja bude izašla van, a izdano je 60 milijardi dionica, znači e, vrijedit će 1 dolar sa danom izlaska na burzu. E, jedan od predavača sad u Slovačkoj je rekao da su oni u firmi ubjeđeni da će odmah na samom startu ići dionice prema gore. To ćemo vidjeti, ali ako ih sa 1 dolar možemo ih prodati, možemo ih zadržati za buduću dobit od dividendi, to će svako odlučiti. Ako ste kupili sad jedan paket, nećete morati cijeli paket prodati, možete prodati od 150.000 tisuća, na primjer, deset tisuća dionica ako želite jel? uglavnom moći ćete to sami napraviti u svom back ofisu ako netko taj paket inotrans transkupi drugi puta dobit će 200.000, a treći puta 250.000 dionica i naravno za svaki paket dobijete jedan mali ovako poklončić novčić Imamo velike pakete koji se plaćaju odjednom. Ovaj paket nosi diskon 240, nosi 5000 dolara košta i dobijate 1.200.000 dionica. Drugi paket 10.000 dolara, dobijete 2.650.000 dionica. Za svaki taj paket ko kupi u Ekotekno parku će dobiti zasađeno drvo sa e, natpisom vašeg imena i e, zemlje odakle u, u kojoj živite. Za 25.000 dolara dobija se 6.875.000 dionica i za 50.000 dolara 14.500.000 dionica. Imamo e, iste takve dionice, ali na mjesečnoj e, uplati Dakle, na 10 rata imamo po 500, znači isto 5000, dobije se 1.150.000 dionica, malo manje nego da ste odjedno platili. Za 1000 dolara mjesečno također 10 mjeseci imate 2.550.000 dionica. Za 2.500 dolara mjesečno dobije se 6.625.000 i za 5000 dolara dolara mjesečno, isto 10 mjeseci, 14 miliona dionica. Ovo su bili najveći paketi. Ovi paketi koje sada vidite, ima ih i u normalnoj verziji, ali ja ih namjerno nisam sada stavio, jer su trenutno na akciji. Akcija je produžena do kraja ovoga mjeseca, znači do 31.1.2017. godine. Tu imamo nekoliko paketa. Ovaj paket, prvi, gdje piše 25 dolara mjesečno, ide na 8 mjeseci. Znači, prvi paket, prvi, mjese, prvu mjesečnu ratu, trebate platiti 3 rate. I onda imate još 7 rata po 25. Znači, prvi mjesec 75 dolara, a još 7 mjeseci po 25, tako da to ispada ukupno 250 dolara. Ako ste to uradili, tada dobivate osim baznog 22.500 dionica, još 3.375 dionica. To je bio paket koji su stavili za Božići i Novu godinu. Ako želite dodatni bonus od 5.000 dionica, potrebno je da u roku 15 dana od vaše uplate, prve uplate, uključite dva investitora, direktno dobit ćete još 5.000 dionica. Ako to ne uključite, Nikom ništa, dobijete 22.500 i bonus 3.375. Dakle, ništa nije obavezno. Sljedeći paket koji je u pravilu 50 dolara mjesečno, inače, taj paket košta ukupno 400 dolara. Osnovni bazni je 40.000 dionica. Ako platite prve tri rate, znači 150 dolara, onda vam ima, ostaje još 5 rata po 50 dobit ćete 6.000, 46.000. Ako uključite dvije osobe koje će kupiti minimum ovaj paket start, može i ovaj sve jedno je, ukupno ćete dobiti 54.000 dionica koje će vrijediti sa danom izlaska na burze 54.000 dolara. Pa možete vidjeti kako je to investicija. Sljedeći paket, 100 dolara mjesečno, ovaj košta 1000 dolara. Bazni je 150.000 dionica, a 22.500 dobijete ako platite 300 dolara 3 mjesečne rate. I onda još 7 mjeseci po 100 dolara. Ako uključite dvije osobe i one kupe minimum ovaj najmanji paket, dobit ćete još 40.000 dionica. Ukupno 212.000 dionica. 500 divnica. Ovaj zadnji je najpopularniji, trenutno i mislim da je 50% ljudi koji uzimaju pakete, 50% ih uzima ovaj. Zašto? Iz više razloga, prvi mjesec istina trebamo platiti 600 dolara, ali onda naredni 6 mjeseci samo 200 dolara. Bazni je 315 tisuća, dobijete 47 tisuća 50, ako ste platili 3 rate u prvom mjesecu i ako učlanite dvije osobe sa minimum startnim paketom, dobit ćete još 63.000 dionica. A složit ćete se sa mnom, 425.250 dionica je jedna lijepa suma, nek to bude 1 dolar, fantastično, ako bude 2, 3, 5 dolara, samo nebo je granica. Imamo još jedan paket, prvo ću ovaj dolje reći, on je 300 dolara mjesečno i plaću se u dvije rate. Dobit ćete 75.000 dionica. Međutim, ako otplatite u jednoj rati, znači platite 600, dobit ćete 99.000 dionica. Zatim, ako netko želi, može kupiti dva različita paketa za djecu. Jedini uvjet da djeca nisu punoljetna, znači smiju imati 17,99 godina. Imamo jedan manji paket za, kao za djecu, znači normalni je 80.000 dionica, ako platite 3 rate u mjesecu, dobit ćete još 4000, ako učlanite dvije osobe, dobit ćete još 24, ukupno 108 028 dionica. Ovaj drugi je za studente, on je 150 dolara mjesečno, vrijedi ista pravila kao i za druge, znači prve tri rate odjedno i onda ostatak gdje može student dok završi studije, čak i prije, imati 270.000 dionica, isto toliko dolara, znači Firma je napravila plan ako tri projekata uspiju napraviti, onda već moraju izaći na burzu. U pravilu bi sa jednim projektom mogli izaći, ali ne žele. Međutim, čuli ste što su rekli zadnji puta. U Slovačkoj 30 projekata je sasvim izgledno da se počnu realizirati. A ja vjerujem kako krenu ti projekti, da će sve više i više interesa biti i iz drugih zemalja. Ako netko želi na investment programu u meniju može izabrati i manji broj dionica, jer praktički sa 15 dolara vi već dobijate 450 komada dionica. Ovo je već sa danom izlaska na burzu i diskont je 30. Znači, sa 15 dolara već možete kupiti jedan paket. Ovdje nema mjesečnih rata, ovo su iznosi 30, 60, skroz do 150 tisuća dolara, koje se samo uzimaju klikom na plus i onda ide e, uplata. Ova tabela nam pokazuje e, kako su u kojim fazama, koliko dionica prodali i kolika je bila investicija. Oni prvi koji su 2014. negdje tamo sredinom 2014. investirali u Skyway. Oni nisu vidjeli Inotrans u Berlinu, nisu vidjeli park, nisu vidjeli nikako vozilo, nikake tračnice, vidjeli su jednu ideju na papiru, vjerovali su gospodinu Junickom i oni su investirali određenu svotu novaca i kupili su dionice. Kako se približavaju faze? Mi se trenutno nalazimo u osmoj fazi, gdje je diskont od 1 naprema 125 do 1 naprema 300. Vidjeli ste najveći paketi, nose nosi 290 ili 300. I mi smo sada negdje na sredini. Znači, ne vidimo samo papire, vidimo prava vozila, Vidimo da je Ekoteknu par profunkcionirao, vidjeli smo da funkcionira. Ovog trena su nam stavili na stol da pregovaraju sa 110 projekata, 30 namiravaju realizirati. Ali do ljeta ćemo možda biti već u 9. 10. možda u 11. fazi. Interesantno je da prve faze što išle sporije i kako se približavamo drugim fazama sve se brže rasproda interesantno da su ljudi što više vide, to su manje skeptični, iako je manji diskont, evo vidite ovdje će biti 1 naprema 100, na 75, 50, 40, čak do 1 naprema 20, a kad bude izašlo na burzi, na burzi će za 1 dolar ljudi moći kupiti jednu dionicu. Tako da ako netko misli da za sada za svoj novac dobije više od onoga što zaslužuje, neka sačeka još nekoliko faza 13, 14 i može kupiti znači sa puno manjim diskontom. Ove diskontne cijene će do 31. sigurno ostati, a sljedeću devetu fazu nemamo još podatak, kada će biti najavit će nam nekoliko dana unaprijed i onda će se samo preko noći u back office -u promijeniti oni paketi. Ovdje vidite sume, znači 25 milijuna dolara ulazi u svakoj fazi i ukupno znači koliko će ući u ovaj projekt. Oni sa tim novcem investiraju znači u sve te projekte, u izgradnju ekotehnoparka, znači da kompletno funkcioniranje ove firme, a za uzvrat mi ćemo biti vlasnici tih dionica. Niko nam ne može garantirati da jednog dana jedna dionica neće skočiti na 50 ili možda čak i 100, 120 dolara. Možemo samo nagađati. Što bude više projekata, što se više bude ljudi koristilo, njihov plan je 15% svjetskog stanovništva da zna za Skyway i da ih koristi. Ja mislim za automobil da svako zna, za biciklu zna, za avion zna, za željeznicu znaju, za tramvaj znaju, čak i za trolejbus znamo, iako ga nemamo u svim gradovima, za Skyway ćemo isto tako. Danas u ovo doba visoke tehnologije se jako brzo informacija širi i vjerujem da će se jako brzo proširiti kao što i sada već razne delegacije posjećuju Park. Ovo što vidite sada su načini plaćanja. Ono što kod nas funkcionira, znači ako neko ima procesor OKPAY, Perfect Money, koji su ovdje kod nas poznati, ili Bitcoin, znači može plaćati. Mi najviše plaćamo sa ADV Cashom, zato što ADV Cash ima račun u Češkoj i iz Hrvatske, ne znam, Srbije i dalje nekih zemalja možemo uplatiti na ADV cash. Ono što je gospodin Kudrašov direktor Skyway Capitala obećao da će se u veljači riješiti problem za sve zemlje. Ne znam koliko će tu neke zemlje tipa Kosovo ne znam, Srbija biti, ali ja vjerujem da će i oni nesmetano moći isto tako uplaćivati. Znači Master i Visa karticom i direktno bankovnom doznakom. Znači odete u banku, uplatite na IBAN i novac za 2-3 dana bude na računu. Preko ADV keša je potrebno možda 4-5 dana u prosjeku, ali funkcionira i nisu tako velike provizije, tako da se može kombinirati. Mnogi kombiniraju da uplate dvije, tri, neko ko može i više rata, tako da ne mora svaki mjesec raditi dodatne troškove. Ovo volim isto pokazati, kada platite jedan paket u cijelosti, znači sve rate, ili ste kupili iz tablice ili iz share accounta, odmah dobijete znači certifikat kojega možete sebi odštampati, a možete ga sebi i naručiti. Kasnije, kada certifikat odradi svoje, tada novac ulazi u Skyway Holding i dobit ćete, imat ćete potvrdu od, sa potpisom anatolijunitski koliko točno dionica imate i znači da je ovaj ova dionica, ovaj, ovi paketi dionica da su registrirani u EuroAzion Arzian Real Skyway System Holding Limited znači da su spremni za registraciju odnosno registrirani su za izlazak na burzu tako da ova potvrda je u biti najvažnija svi vi koji ste otplatili neki od paketa već možete te potvrde u meniju moji certifikati odštampati, odnosno skinuti na svoje računalo u PDF formatu. Vrijeme radi za onoga tko radi najbolje stvari za dobrovit većine. Dakle, nama su pokušali u Slovačkoj skrenuti pozornost na te stvari da ako smo mi već kupili neke pakete, pa ajmo recimo to nekim našim prijateljima, ukućanima, već kako ko smije kome, i recite i drugima da ne bude, e, što mi nisi rekao za godinu dana, Evo? tako da slobodno možete svakome reći, e, za to su napravili jednu promociju koja vrijedi do prvog osim što dobijete bonus, dobit ćete 300 dionica gratis. Znači na svaki novi refera, svakog novog direktno koga uključite i on kupi i bilo koji paket, dobit ćete 300 dionica gratis. Neograničeni broj ljudi možete uključiti, 5, 10, 20, znači koliko god želite. Još malo kratko o marketingu. Ako ste se vi učlanili u Skyway, jako je važno reći, ja sam 24. godina u marketingu, kada sam upoznao, prožvakao, pregledao, upitao sve što mi nije bilo jasno, shvatio sam koliko je ova ideja fantastična. Zato sam i prihvatio i da držim webinare i da radim ovaj posao. Nema tih boljki što imaju neki mrežni marketinzi, i što druge kompanije jednostavno ne funkcioniraju. Prvo Skyway kao program nije osmišljen da bude samo jedan MLM program koji će ne znam nekoliko ljudi nagraditi i biti uspješni i tako dalje. Sam holding Skyway je za izgranju željeznice i sve, a mi smo u ovome programu E, smo se uključili da sakupimo novac od malih investitora koji također e, žele imati dionice. E, da su oni išli sa velikim investitorima, sa e, drugačijem vrsta investiranja, onda mali ljudi nikada ne bi mogli investirati, jer rijetko ko od nas ima milijun, dva e, dolara, eura da investira. Ali ovako su napravili čak i za ruse koji nemaju velika primanja da sa 25 dolara mjesečno si mogu izvući neke pakete koji će kasnije možda riješiti stambeno pitanje, a siguran sam, većini će donijeti jednu sasvim solidnu mirovinu. Onaj paket od 200 dolara sigurno donosi dobru mirovinu, ali tko ima mogućnost kupit ga, tko nema, on će si priuštiti neki manji paket. Tako da možemo vidjeti koliko. Međutim, meni se sviđa što je registracija u Skyway potpuno besplatna. I svako se može odmah u roku od 2-3-5 minuta koliko je vješ na računalu registrirati. U roku jedne minute se to može napraviti, znači vrlo jednostavno. Ako ste prihvatili uvjete korištenja, kliknite na moji referali, znači referal links i tamo možete vidjeti pet linkova, prva tri ili četiri najčešće koristimo, oni su na engleskom. Napravite registraciju. Kada učlanite neku osobu, direktno imate 15% od njegove investicije. Znači, neograničeni broj ljudi direktno možete učlaniti. Nije binarni sistem, ne morate raditi dvije linije. Ako imate jednu liniju Isto možete jako dobro napredovati. Tako da je izuzetno pošten način. U samom startu dobijate do četvrte dubine. Što to znači? Ako i niste imali veliku mogućnost investiranja, pa napravite si truda, dajte spomenute, spomenite nekim ljudima, dobit ćete proviziju. Od provizije si uzmete pakete. Ima jako mnogo ljudi koji su od takvih provizija kupili već više milijuna dionica i sasvim, sasvim dobro funkcionira. Dakle, na startu imamo do četvrte razine proviziju. Ako ste konzultant, uložili ste 100 dolara, našli ste dvije osobe sa 100 dolara, već dobijate do pet dubine. Znači, prva linija 15, druga 5, 3, 2, 1. Znači, vrlo interesantan. Ovaj marketing plan možete skinuti. <kuh> ima ga u back office -u. ako ste lider, investirali ste 200 dolara i našli tri osobe koje također imaju 200 dolara investicije, ukupno vaša investicija, investicija prve linije sa svim ostalima, treba biti 2000 dolara, tada dobivate do šeste dubine proviziju i ono što je interesantno, još 15%. Znači, ako vam je neko investirao u četvrtoj dubini i dobili ste 100 dolara provizije, dobit ćete još 15 na share account. To je znači račun za dionice. E, taj novac iz share accounta ne možete podići, morate kupiti dionice. Ali je to super jer ja će vam se na taj način skupljati e, i povećavati vaš paket dionica. Direktnu proviziju koju dobijete, kako ćete znati? Pa dobit ćete SMS poruku i dobit ćete e-mail i vidjet ćete na svom računu. To će se sve dogoditi u roku od 5 minuta. Negdje za minutu, negdje za 5. Taj novac vam je odmah na raspolaganju. Znači nema mjesečnih, tjednih, godišnjih obračuna, odmah na raspolaganju. Novac možete poslati sebi na ADV cash, na karticu, možete poslati nekom drugom, a možete kupiti dionice. Ili jednostavno čekati i štediti da se skupi više novaca za neki veći paket. Tako imamo veće nivoje. Malo smo povećali. Evo recimo jedan ekspert. On ima tri mastera, ima 5000 dolara uloga, ima do 20. dubine proviziju. Najveći nivo je top ekspert. Trenutno ima dva top eksperta u svijetu. Interesantno, obojica su iz Slovačke. Oni dobivaju do 24. dubine proviziju. Marketing plan je vrlo jednostavan, vrlo lakan za shvatiti i svakoga može naučiti bez problema. Ovo sam još htio pokazati. Ako ste vi marljivi, imate pet investitora ili vaši investitori su platili pet rata ukupno, osim 15% prve direktne provizije dobit ćete još 1%, znači 16%. Ako imate 10 paketa prodanih, dobit ćete još 2%, i sa 20 paketa imate 3%, ukupno 18% direktne provizije. Analizirao sam jako puno firmi koje rade sa nekakvim sistemima, to su provizije oko 5%, rijetko koja firma daje 10% takve direktne provizije. Top ekspert može imati čak do 20% znači direktne provizije i to je stvarno ovaj, fantastično. Evo, naša ekipa iz Hrvatske. Imali smo jednog mađara sa nama u Visokim Tatrama. Ovo je direktor Skyway Capitala, Evgenij Kudrašov. Već ga poznam iz Berlina, zatim i u Rigi kad smo bili skupa. Vrlo solidan čovjek, jednostavan. Može se pričati s njim ako znate ruski, jer vrlo loše govori engleski a hrvatski nikako ne govori, ali nije nikakav problem znači što se tiče komunikacije. Da vidimo. Evo još jedna slika. Ja ne znam kako se vama slika ocrtava. Robert Hook, on je bio ministar prometa i veze u Australiji. Sad je glavni čovjek u Skyway-u za australske projekte. Tako da, evo, sa svim tim ljudima smo se upoznali, dobio sam dojam da je Skyway jedna jako ozbiljna kompanija gdje sve jako dobro funkcionira, imaju ruski režim rada, znači oni u firmi imaju vrlo strogoću, prema nama su izuzetno profesionalni, poslovni, rade na suportu, 90% problema rješavaju sada jako brzo, a idu na cilj da bude suport, ja se nadam da ćemo uskoro imati za naše govorno područje support. Kada budem imao konkretne podatke i datum, onda ću vas to obavijestiti. Još jedna informacija, svi koji ste iz Osijeka, okolice Osijeka, sad u četvrtak u sati u pansionu Štrosmajer, imat ćemo offline znači prezentaciju koja će trajati sat vremena tako vas pozivam znači da dođete i tamo da li ima neko neko pitanje možete slobodno ovdje u chat dolje lijevo napisati pa ću vam rado odgovoriti evo kao što sam i rekao 50 minuta tako da možemo još za neka pitanja svaki E, svaki e, ponedjeljak u 20 sati će e, biti znači ovakav webinar. Evo jedno pitanje za onaj bonus na dva novo investitora, koliki je minimum njihove investicije da bi se ispunio uvjet da preporučite i ostvari dodatni bonus. Znači minimum je 25 dolara mjesečni paket. Bez obzira koji ste vi paket e, uzeli Evo, kao što vidite, YouTube je profunkcionirao, žalili smo se pa su ga popravili i sada funkcionira. Ništa, evo, hvala vam na pitanju, želim vam i dalje ugodnu večer, sa nekima od vas se vidimo u četvrtak, a e, vama koji ste nas slušali, nadam se da ćete nas slušati i sljedeći Hvala vam You're a star. Uh...